Nemaj drugog Boga. Nemaj drugog Boga osim mene. Knjiga Izlaska 23. Sve dok čovjek vjeruje u moći odvojene od sebe, tako dugo će sebe lišavati moći bića koje on jest. Svako vjerovanje u druge sile osim van u vama, bilo za dobro ili zlo, postati će oltari idola kojima ćete se klanjati. Vjera i uzdanje u moć novca da osigurava budućnost, lijekova da liječe, dijeta da osnažuju, su ti trgovci i mjenjači novca koji se moraju izbaciti iz hrama. Druga poslanica Korinčanima 6:16. Vi ste hram Boga živoga, hram učinjen bez ruku. Marko 11:17. Nije li pisano, moj će se dom zvati dom molitve za sve narode. A vi ste od njega načinili pičinu, razbojničku. Vaša vjera u stvari su ti lopovi koji vas pljačkaju. Postoji samo jedna snaga, jedan spasitelj, ja jesam. On pomaže vam vaše vjerovanje u stvar, a ne sama stvar. Stoga, prestanite prenositi moć koja jeste u vama, na stvari oko sebe. Ustvrdite da je u vama moć koju ste u svom neznanju dali drugome. Matej 19:24. Lakše je devi, opterećenoj takozvanim blagom života, devi trgovca nakrcanoj i načičkanoj trgovačkim drangulijama, proći kroz iglu, mala vrata u jeruzalemskim zidinama, tako nazvana zbog svoje skučenosti, nego bogatašu, čovjeku ispunjenom svojim ljudskim vrijednostima, prosudbama i mišljenjima, ući u kraljevstvo nebesko. U smislu objašnjenja fizičke stvarnosti i događaja u njoj, čovjek je toliko ispunjen ljudskim vrijednostima, bogatstvom misli i prosudbi, da kroz tako mračnu kopenu kao što je ljudska mudrost, ne može vidjeti da je jedini razlog ili vrijednost bilo čega to, što sve stvari savršeno izražavaju, manifestiraju, ono čega su svjesne da postoje. Kad čovjek shvati da samo svijest o kvaliteti izražava tu kvalitetu, bez pomoći bilo čega drugog, smanjiti će se bogatstvo osjećaja koje proizvodi ljudski i postati će siromah duhom. Zato stoji Matej 5:3, blago siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko znači, blago neopterećenima svjetovnim razlozima i mudrošću čovjeka a ne gladnima i odrpanima. Siromah duhom nema niti traži svjetovne odgovore kako i zašto se nešto događa, jedino zna da to što se događa, savršeno izražava svjesnost postojanja. Taj je čovjek izbacio mjenjače ili mnoge vrijednosti i sada uspostavio jednu vrijednosnu svijest. Gospodin je sada sam u svom svetom hramu. Svijest prebiva unutar onoga čega je svjesna da postoji. Ja jesam čovjek je Gospodin njegov hram. Znajući da svijest o bogatstvu proizvodi bogatstvo, kao što svijest o siromaštvu proizvodi siromaštvo, on oprašta svim ljudima što su to što jesu. Jer svi izražavaju, bez tuđe pomoći, ono čega su svjesni kako postoje. On zna da će promjena svijesti proizvesti promjenu izraza, pa umjesto suosjećanja s prosjacima života na vratima hrama, on izjavljuje. Činovi 3:6. Srebra i zlata nemam za tebe, ali ovo što imam, svijest, slobode dajem ti. Probudite dar u sebi. Prestanite moliti i tvrdite da ste ono za što ste molili. Učinite to i vi ćete skočiti iz svog svijeta u svijet slobode, pjevajući hvalu Gospodinu, ja jesam. Ivan 4:4. Daleko je veći onaj koji je u vama nego onaj koji je u svijetu. Ovo je uzvik svakoga tko pronađe u sebi svoju svjesnost koja je Bog. Vaša spoznaja ove činjenice automatski će očistiti hram od lopova i pljačkaša i vratiti vam onu vlast nad stvarima, koju ste izgubili onog trenutka, kada ste zaboravili zapovjed. Nemaj drugog Boga osim mene.